Koje su različite metode samopovređivanja? Methode samozljeđivanja mogu se drastično razlikovati, iako stručnjaci vjeruju da rezanje ili grebanje ostaje najčešća metoda nanošenja samozljeda među onima koji prakticiraju ovo ponašanje. Ljudi koji se sijeku ili ogrebu mogu koristiti britvice, oštre komade razbijenog stakla, vlastite nokte ili druga pomagala koja mogu nanijeti takve rane. Druge metode samozljeđivanja mogu uključivati spaljivanje cigareta ili izvora plamena, udaranje, štipanje do točke modrice ili lomljanje kože, izvlačenje kose ili kidanje krasta. Neki ljudi koji prakticiraju samozljeđivanje mogu baciti svoja tijela na zidove ili druge tvrde površine, ili mogu udariti te površine. Methode samozljeđivanja mogu uključivati i umetanje stranih predmeta, kao što su komadići žice ili stakla, ispod kože, gutanje toksičnih ili potencijalno otrovnih tvari, predoziranje lijekovima bez recepta, ili konzumiranje nejestivih predmeta. Grebanje, rezanje i spaljivanje mogu biti među najčešćim methodama samozljeđivanja. Neki ljudi samozljeđuju tako što otimaju kraste. Tako da njihove ozljede polako zarastaju ili uopće ne zacijaju. Udariti se, bacati se na tvrde površine ili probiti tvrde površine također služe kao metode samozljeđivanja za neke. Manje uobičajene metode samozljeđivanja mogu uključivati gutanje najestivih predmeta ili tvari koje mogu biti otrovne. Te tvari često uključuju lijekove bez recepta. Ljudi koji samo zljeđuju gutanjem otrovnih tvari ili nejestivih predmeta često ne pokušavaju samo ubojstvo, čak i ako bi ponašanje moglo biti potencijalno fatalno. Mnogi jednostavno ne shvaćaju da bi ih progutati te substance, droge ili predmeti. Većina ljudi koji naude sebi ne namjeravaju učiniti ozbiljnu povredu. Stručnjaci obično ne klasificiraju samopovređujuća ponašanja kao samoubilačko ponašanje, budući da mnogi ljudi koji prakticiraju samozljeđivanje nemaju samoubilačke misli ili osjećaje. Ljudi koji se samozljeđuju obično se bore s bolnim emocijama koje ne znaju izraziti ili osjećaju da ne mogu izraziti. Ljudi koji prakticiraju samozljeđivanje često kažu da im tijelesna bol koju doživljavaju tijekom čina pomaže lakše nositi se s emocionalnim stresom. Većina stručnjaka slaže se da se ljudi koji prakticiraju metode samozljeđivanja pokušavaju nositi s neugodnim i često bolnim životnim okolnostima i iskustvima. Takvi su ljudi obično mladi i nemaju vještine suočavanja sa svojim bolnim osjećajima na način koji ne ugrožava sebe. Događaji i okolnosti koje mogu dovesti do samozljeđivanja mogu uključivati seksualno zlostavljanje djece, silovanje, obiteljsko nasilje, depresiju, osjećaje niskog samopoštovanja i poremećaje tjeskobe. Iako su većina ljudi koji prakticiraju samozljeđivanje adolescenti Ponašanje se može nastaviti u odrasloj dobi bez liječenja.